Zovem se Senada Šabić. Rodom sam iz Bosne, živim u Norveškoj već 25 godina. Za Dentum čula sam preko jedne prijateljice, a također sam vas našla i prije toga na internet stranici. Ovdje sam došla prvenstveno na početku zbog novca, što je bilo jeftinije. Međutim, kad sam stigla ovdje, susrela sam vrlo prijatno osoblje, jako dobre specijaliste i evo sad je 5 godina, ja kako sam stavila svoje zube, vrlo sam zadovoljna sa Dentum. U Norvešku idem svakih pola godine na kontrolu, jer nisam u mogućnosti dolaziti svaki pola godine ovdje u Hrvatskoj. Preporučujem svima koji imaju problem sa zubima da dođu u Dentum i da će ih ovdje susresti vrlo prijatna i cijena i osoblje.